putnika u Republici Hrvatskoj se trenutno uglavnom odvija po komercijalnoj osnovi. Uz sufinanciranje određenih kategorija, to je prijevoz učenika osnovnih i srednjih škola, otočno stanovništvo što ima uporište u zakonu i prijevoz invalidnih osoba. Takav model naravno je doveo do toga da poglavito u ruralnim krajevima se ukidaju autobusne linije, da stanovništvo u tim i takvim krajevima nemaju linija za normalno odvijanje života. Znači, ne odvija se normalan život. I u tom smislu smo krenuli u sufinanciranje javnog linijskog prijevoza putnika kao javne usluge. I u tom smislu smo stvorili zakonske pretpostavke da to može krenuti. Ovom današnjom odlukom ćemo osigurati i sufinanciranje one koje se odvijaju, koje su bitne na području svake županije. Temeljem toga će ugovarati i sklapati ugovore o javnoj usluzi, a država će sufinancirati u određenom uvećenom postotku takvu vrstu prijevoza. Kriteriji po ovoj odluci su površina, odnos površine i stanovnika, broja stanovnika u određenoj županiji. Autoprijevoznicima, oni su u ovoj situaciji u teškoj krizi, teoretski mogu raditi, ali do sad nisu imali za koga raditi i isto tako su tražili da ih se uvrsti u nekakav oblik. U rebalansu proračuna, će planirano sredstva, rebalans u Saboru danas, sredstva za povremeni prijevoz putnika, tako da ćemo sukladno rebalansu proračuna preko Ministarstva mora, prometa i infrastrukture ići u jednokratno u pomoć povremenom prijevozu putnika.